nisam vidio te kritike. Ja mislim da smo mi vrlo dostojanstveno obilježili Blajburšku tragediju i križni put, križni put u konačnici, koji su također u ovom kontekstu nedaća koji su zadesile hrvatski narod u prošlom stoljeću, dio naše povijesti. Želimo odati pijetet svakoj žrtvi, svakom nevinom i bez suda ubijenom čovjeku, a isto tako današnje obilježavanje u Bosni i Hercegovini događaja koji se zvio u Bosni i Hercegovini, organizacija u Bosni i Hercegovini, a ministar je tamo, kako je izdao od strane nas, izrazio pijetet. Da, pod pokroviteljstvom je Hrvatskog narodnog sabora BiH. Koliko ja znam, Hrvatski narodni sabor BiH je najznačajnija institucija politička Hrvata u Bosni i Hercegovini, da nema dogovora u okviru Hrvatskog narodnog sabora, ne bi Hrvati danas bili u poziciji da budu u političkom smislu nikada bolje i snažnije zastupiti.